Poštovani gledatelji, mi smo na Splitskoj peškariji. Govorit ćemo o lovostaju na srdelu, sitnu plavu ribu koji je ove godine malo dulji. Dakle, on počinje od 24. prosinca pa do kraja siječnja. Srdela, sve po 20. Svi na peškariji pozdravljaju dulji lovostaj, na srdelu sitnu plavu ribu, od 24. prosinca do 31. siječnja, pa će tako srdele biti u predblagdansko doba. On će pomoći srdeli da se, kako kažu, obnovi, jer je u zadnje vrijeme mala, pa nije zanimljiva ni ribarima, ni trgovcima, ani potrošačima. Trebalo bi više lovostaj, jer budu premale srdele. Mjeseca, kod nas je ovdje mjesec dana, to je malo. I onda budu malo. Do 1.4. sa plavom ribom. Tako je, do 1.4. i onda one sad kao mi počnemo prvi mjesec budu male, sitne. Cijena manja, potrošači nisu zadovoljni. Pa normalno da nisu, jer su premale, svi tražu veliki nema. Evo, od 24. kreće taj lovostaj, dakle, bit će srdele za ove blagdane, za one koji ne mogu platiti bakala. Ne, bolje oboriti, onda će biti srdela, tako. I cijena se kreće... 20-15, tako. Da, inače kad bi bila veća... 20-10, jedino poslije kad se ne mogu upravo, onda daju po 10 kuna na kraju. A pa, ove godine su pomjerili datum, obično je prije bilo 15-12. lovostaja, ove godine su uskladili prava Božiću da ima ljudi za badnjak plave ribe. Ove godine je malo dulji lovostaj, dakle ljudi koji vole srdelu i kojima srdela nije skupa pozdravljaju taj lovostaj. Ali i mi koji trgujemo s tom ribom isto pozdravljamo, jer ovo je došlo u ništa, srdela se lovi sve manja i manja, a nekad davno u ona mračna vremena srdela se počela loviti prvi mrak u 4. mjesec i završavala se sa mrakom u 10. mjesec. Znači cijelu zimu se ne bi lovila, onda je mogla i narest, mogla se isoliti i bila bi kako treba. A nadamo se da će sad se ovo popravi situaciju, ali po meni i po većini ljudi koji žive od mora bi trebalo možda i malo više, malo duže zabraniti da se ona mora izmristiti kako treba. Eto, ljudi svi koji su vezani za taj život od mora, za ribarstvo, dakle i koji love, koji prodaju, shvatili su napokon da treba čuvati riblji fond. Pa davno su oni to shvatili, problem je u zakonima koji su dozvolili da se radi, onda ljudi koriste, znate kako, no, daš prst, uzmu cijelu ruku i to je to, ali što se tiče ribara i ljudi koji žive od mora, davno su oni svi shvatili da ako nećemo čuvati more, da nema ništa od toga. Ali problem je i naše vlade i one prijašnje, sadašnje i buduće u tome ZERP-u, u zaštiti našeg mora, u svemu što je naš. Podsjetimo, radi zaštite srdele tijekom sezone mrijesta 2006. godine uvedena je zabrana korištenja alata kojima se ova vrsta lovi u trajanju od oko 30 dana u periodu od 15. prosinca do 15. siječnja u hladnom dijelu godine, a najintenzivniji mrijest je u razdoblju od prosinca do veljače. S obzirom da mrijest ovisi o različitim parametrima, temperaturi mora, slanosti, količini planktona itd., početak i završetak najintenzivnijeg razdoblja mrijesta nije isti svake godine. Ipak je činjenica kako sezona mrijesta traje nekoliko mjeseci, pa je ove godine predloženo pomicanje početka perioda trajne zabrane korištenja ribolovnih alata za ulov male plave ribe, plivarica srdelara, pelagijska koča, mreža, potegača, srdelara itd. Gotovo 10 dana kasnije u odnosu na dosadašnju praksu. Valja naglasiti da se završetak trajnog lovostaja predviđa sa 15. siječnja, nakon čega je planirano uvesti dodatnih 15 dana privremene zabrane korištenja ovih alata radi dodatne zaštite resursa. Na ovaj način zabrana korištenja alata za ulov male plave ribe radi zaštite stoka srdele u mrijestu ukupno bi trajao od spomenutog
24. prosinca pa do 31. siječnja. Također je važno istaknuti da je planirano da za privremenu obustavu ribolova alatima kojima se lovi mala plava riba tijekom perioda od 16. do 31. siječnja ribari budu obeštećeni iz sredstava Europskog fonda za ribarstvo, pod uvjetom da tijekom tog perioda njihova plovila budu vezana u lukama i da ne obavljaju nikakve ribolovne aktivnosti. A u redu je da dobe novčana obeštećenja, međutim u prvome planu, u prvome nacrtu toga zakona, odnosno lovostaja, bilo je da će se od 1.12. do 1.2. fermat loviti riba i od 1.5. do 1.6. kako je inače u Europskoj uniji. Ne znam zašto su to sad škivali i ne znam koji je to lobi toliko jak da bi tako to utjeca kada svi ribari su za lovostaj da riba more narest, jer nikome, ama baš nikome, ne paše ova mala srdela i mali inđun, jer to je premala cijena. Europa nas ucjenjuje sa tim cijenama, ja kad bih vam rekao koliko Europa plaća, to vi bi se smijali, ne vi nego bi se smijali. Ma to su kunu, kilo, kunu i 20, kunu i 30 za ovu srdelu. A di su one naše lipe srdele, kad bi prije čovjek rekao da izija 10 srdela, onda izija pol kila, a sad kad izija 10 srdela, ne more njanci štikadenta, ono čisti zube. Dakle, te, ove male su samo za pržit, za frigata, a ne može se ništa drugo raditi od njih, a može se puno toga napraviti od srdele. Ma ove male su za ništa, ovo kad se pofriga, to je komad daske, pofrigane, ili to suvo, malo, jedino služi za hraniti tune i kaveze i mislim da je to taj lobi koji je utjeca na taj lov, jel? U protivno, ako bi se lovostaj produžio, oni bi morali uvoziti srdelu iz Španjolske, sa Atlantika, a to normalno njima ne paše, a to je prevelika lova. Znalo se prije, recimo kad sam bio mali, znalo se da se za vrijeme mjesečine nije smilo loviti. Bilo je određeno kud i kako i kad je bilo lovostaj. A ovo je sad potrebno, jako potrebno, jer srdela je mala. Di su one srdele velike koje su odgojile generacije i generacije, jel tako? Svi naši stari su odgojili, jesu dobili giht od srdele, ali je srdela odgojila sve. Prema tome najpotrebnije je da se to malo, i ne samo u srdelu, nego inače bi trebalo zone i tako dalje, zabrana pojedinih zona da se riba malo obnovi. Kod nas ako bi bio obdulji, onda bi ljudi bili gladniji. Je li tako? Da. Prema tome, srdela je potrebna, ali ne mala. I kažem ti, ne samo srdela, nego inače bi trebalo kompletno u riblji fond bi trebalo obnoviti, a obnovio samo sa jednim lovostajem i tako dalje. Iz resornog ministarstva poručuju da su s ovom informacijom upoznati ribari, ali ona je namijenjena prvenstveno potrošačima. Naime, pravilnici koji reguliraju ove lovostaje nisu još objavljeni, pa nemaju zakonsku snagu. No njih donosi ministar i oko svih odredbi postoji konsenzus, pa smatraju da se mogu objaviti u javnosti. U svakom slučaju, ovo produljenje lovostaja pozdravljaju svi, ribari, trgovci i potrošači, jer mala srdela nikomu nije zanimljiva. Što kažete, Davore, na činjenicu da je u posljednje vrijeme zaista srdela mala? Sitna je. A mala je srdela zato što ribari radu, koće radu i onda, ništa ću vam ispričat, jeli, bako za nas smija se malo. Pitali ste me kako je srdela mala. Srdela je mala, znate zašto? Jer srdela, jeli, kad se ono mrijesti, onda ona kad sitnava ide u zabavište, znate? I sad ovi ribari imaju ekosondore, vidu sve doli podnu, di su zabavišta, di su to, i onda pošto ne može velik uvati srdelu, onda idu u zabavište. Da. I onda uvati u zabavištu, zato su to je male srdele. Ja sam vidio ovdje na peškariju, kad su bili donijeli oni kašetu, pa jer kako ćete, vidio sam jednu tu malu srdelu iz tega vrtića, jeli, jemala je babarin ispod ovdje. Da se ne bi lovila i kupovala sitna srdela iz zabavišta, kako je šalom poručio naš Davor, moramo izići iz zabavišta ili vrtića u viši razred osnovne škole i naučiti čuvati srdelu, hraniteljicu Dalmacije i naše more. To je valjda naš zajednički interes. Na 5. pčelarskom međunarodnom sajmu Dalmatina
imalo se što vidjeti, kušati i kupiti. Bilo je ljudi, da tako kažemo, ko u priči. Pogledajmo kako je bilo. Pčelarska manifestacija Dalmatina postaje sve uvaženija u pčelarskom svijetu, što se ove godine potvrdilo na petoj Dalmatini, na kojoj je nazočio veliki broj izlagača, pčelara i posjetitelja, što je vidljivo iz ovih kadrova koji govore više od riječi. Ima ona krilatica, jedna slika kod 1000 riječi, znači sve se vidi iz priloženoga. Ja sam presretan, sajam je izuzetno dobro posjećen, kako sa pčelarskom opremom, sa pčelinim proizvodima i normalno sa posjetiteljima, kolegama pčelarima i našim sugrađanima. Mislim, jednostavno oduševljen sam i trud se isplatio. Pčelarstvo sve više postaje ozbiljan posao, pa tako i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, gdje se osjeti njegova ekspanzija. Stoga je županija prepoznala važnost ove manifestacije. Pa evo, jedna lijepa manifestacija, jubilarna peta. Evo, moramo istaknuti da naša županija ima gotovo 800 registriranih proizvođača meda, ima 20 udruga, 3500 košnica, znači jedna cjelovita priča, jedan cjeloviti koncept, jer ne zaboravimo da je med nije samo prehrana, nego i biznis. Ako znamo da Hrvatskoj stoji gotovo 350 milijuna eura godišnje iz Fonda za ruralni razvoj, onda moramo i shvatiti da je medarstvo i pčelarstvo jedna od poljoprivrednih grana koja ima perspektivu u županiji. Evo, i ovo je lijepa prilika da se razmijene iskustva, da se razmijene eventualne mogućnosti za prodaju. Kod nas je glavni problem u svim, u svim djelatnostima to što je tržište nekonsolidirano. Nemate jedinstveni otkup i onda se muče ljudi sa otkupljivačima i muče se sa cijenama. Ova djelatnost ima duboko korijenje na ovim prostorima. Donijeli su je stari Grci, a razvili Rimljani, koji su voljeli med od jedinstvenog mediteranskog bilja. Posebno se tada kao dobra paša spominje otok Šolta. Ta uspješna priča iz davnine proteže se do današnjih dana. Na ovim prostorima pčelarstvo je jako staro. Naime, ovdje su ga donijeli stari Grci. Oni su znali pčelarenje. A razvili su ga posebno Rimljani koji su jako volili med. I sa ovih prostora je poznat i priznat u enciklopediji, danas suvremeno italijanskoj, i to još Sartori, najveći pčelar talijanski, zapravo stručnjak za pčelarstvo, je rekao da je najbolji med na svijetu med Olinta. A Olinta je, znate, ime za Šoltu, znači šoltanski med. Još tada je se proizvodio i to samo za određenu kastu ljudi, za privilegiranu. A to nije slučajno, jer znate da je u Dalmaciji najbolja paša za med, a Šolta je predstavnik Dalmacije. Znači, što je na Šolti, ima na ostalom dijelu Dalmacije. Samo oni su prvu tu kulturu razvili, a posebno se pčelarstvo u Dalmaciji razvilo prihvaćenje kršćanstva na ovim prostorima, jer je vosak tada bio tražen. Tako da i taj proizvod zapravo doprinio da se pčelarenje na ovim prostorima razvija, a svjedoci smo danas i ove manifestacije koliko je to danas otišlo daleko. Otišlo se zaista daleko u pozitivnom smislu, jer je pčelarstvo najvitalniji sektor agrara, a zanimanje za njim je veliko. To se vidjelo na izlagačkom prostoru, gdje je mnogo iskusnih pčelara gledalo i kupovalo opremu, a za nju su se zanimali i oni koji tek kreću u taj posao. Pčelari znaju da se važno upoznati s novitetima, jer danas ova grana ima svoje standarde kojih se treba pridržavati svatko tko želi postati profesionalac. Imate ovdje i Poljake, ovdje imate i Čehe, imate puno stranih izlagača, što me obradovalo. Znači da smo ipak postali Europa ili dio Europe. Ne samo u turizmu, nego i u pčelama. Jeste li kupili ovo odijelo? Nisam, ali kupit ću. I što kažete, je li dobra zaštita? Dobro je, mislija sam, nisam znao kako je za upotrebu. Aha. Pa sam sad saznao, jer bilo mi je preblizo. I sad ima sistem, otvori se i odlično. I još plus kapu dobijem. Ko imamo više šira, puno, i ošteti se žica i tučem glavom i razbijeva. Ovo je odlično, ovo mi se svidilo davno, mislio sam Budovc kupiti, nije bilo broja. Malo je bilo, sad ću to i još jedno dvičku. Koliko je važna košnica za jedno kvalitetno pčelarenje? I nešto o košnici? Mnogo, mnogo. Samo ne, teško je pčelare zadovoljiti jer svaki pčelar ima svoju želju. Mi radimo od lipe, znači unutra sve radimo, nastavke i to. Okolica je od jelovine, 300 kuna je plus PDV, to je to.
Da, to je osnovno sredstvo za rad. To je osnovno sredstvo za rad. Mi bavim se proizvodnjom kontejnera za cijelu Hrvatsku. Znači, Dalmacija je jedan kupac koji najviše kupuje kod nas. Pa općenito to su kontejneri za LR košnice i AŽ košnice. Znači, ti kontejneri služe za da se stave na kamion, kamion prevozi s jednog mjesta na drugo. Znači, to je seleći kontejner, a može biti i u stacionaru. Da, to je ove godine itekako bilo potrebno, jer je trebalo dosta se seliti. Pa tako je, oni koji su selili, ti su nešto uspjeli. Ko je bio na stacionaru, taj nije ništa. Kapacitet jednog kontejnera? Pa to zavisi od kupaca, znači od 40 do 60 košnica koje mogu stati unutra. Cijena je 550 kuna jedno mjesto, pa sad koliko mjesta ima. Što kažete na ovu manifestaciju? Dobro, dobro. Ima svega ono što nama pčelarima treba. Sve u svemu. Što ste ovdje kupili? Pa uzeli smo ovu pumpicu za med, da imamo za dječicu. Imamo po vrstama cvjetni, bagrem, lipak, esten. Evo recimo, ako hoćete probati bagrem, znači nema kapanja i ovako, za probat. Čite li je probati? Evo, izvolite. Da, to je jako praktično, ali nema kapanja i više se troši, jer onda nema ono ljepljenja i ljudi više vole na pumpicu. Uz izlagački dio vrlo važan je i stručno-edukativni skup, koji je svake godine sve posjećeniji, jer samo se sa znanjem pobjeđuju klimatske promjene i razne bolesti, kojih ima sve više i one opterećuju ovaj sektor, pa je svaka godina izuzetno teška i posebna je priča. Loša situacija, 30-50% su lošiji prinosi, ne samo u mom slučaju, nego svim pčelarima na našem području i selećim pčelarima koji su išli i na bagrem i na kesten i na amorfu. Znači, općenito u cijelom kontinentalnom dijelu je loša situacija, loša godina. Pa ova godina je bila na nivou države prilično loša, a mi u Dalmaciji imali smo malo više sreće, pa smo nekako uspjeli godinu završiti sa pozitivnim rezultatom. Onda vaše vrcanje. Ima li ovdje svježeg vrcanog meda, vidimo, bogata je ponuda. Ima, tu je svježani vrcani med, imamo i malo medne rake, malo propolisa i tako svega pomalo. Koje bilje? Pa mi, pretežno je kadulja i vrisak ove godine, malo je medela kadulja i vrisak i u jesen kasnu ruzmarin vrištena na visu. Evo, bilo je paše i po otocima? Pa bilo je ko se kreta. Bilo je i po otocima, ali ne baš toliko, ko je išao na put i ko je imao muke i jade, šta se reče, ali se sve isplati. Kad se... Koliko vi proizvedete? Ova godina je malo manje se proizvede, ali... Pa ovu godinu smo 4 tone proizveli, a inače možemo više jer imamo 200 komada košnica pčele. Eto, i jel se to plasira, uspije li se sve to prodati? Sve se plasira na kućnjem pragu. I preko turizma? Jeste. Godina je bila nikad bolja. Ja sam poslao levandu, mogao sam imati 10 vrsta meda. Znači, vi ste imali dobru pašu? Je. Ja sam poslao levandu jer to su ostataka levande na Hvaru. Za 10 godina će se pričati da smo imali levandu, ako se nešto ne poduzme. Vidjeli ste, iako je manji prinos meda ove godine, kvalitetnog dalmatinskog meda ipak ima, a bome i dobrih pčelara, čiji medovi su nagrađeni sa brončanim, srebrnim i zlatnim medaljama. A najbolji su 2 iskusna pčelara u, da tako kažemo, najboljim godinama i 1 pčelar na početku, što je poruka da se duga tradicija pčelarenja nastavlja na ovim prostorima. Evo izjava najboljih. Evo vidimo, ipak se je vrcalo u Dalmaciji. Nije loše bilo, naprotiv, baš kod mene. Da. Jer je bilo, kako bi rekao, te mikrolokacije su... Spasile, a gdje ste vi? Pa recimo, bio sam kod kuće i nešto u Mosoru i tako. U Mosoru je znači tajna? Pa bilo i kod kuće, isto u Novim Selima, općina 3. Da, lijepa priroda. Je, sve zdravo. Evo. Ništa se tu ne obrađiva zemlja, nema pesticida i tako dalje. Hobi mi je i dok budem mogao sa pčelama se baviti i sa njima pomalo pričati i na friškome zraku i držati se reda onako kako treba. A koliko vam je? 70 i neka tek? 75 godina juše stukrenija. Na vrisak mi je bio na Velebitu, a kadulja je bila na Dugome otoku. Malo manje je meda, ali med je ipak kvalitetan. Ali u količini ga je manje.
recimo. Hoće li cijena biti cijena malo skuplja? Cijena nije, ili? Ništa. Ja sam lani prodavao vrisak 70, kadulju 80, tako i ove godine. Mladi pčelar Joško Kristić, treća nagrada, vrlo dobro. Od čega je med? Medljikovac. Ove godine je bilo dosta medljikovca. Pa on je spasio situaciju. A dobro, bila je mikrolokacija gdje je bilo i drugi i stvarno nikad bolje. Zagvozd isto. Znači ova godina nikad bolja? Pa tek sam počeo, zato je tako ispalo. To je dobar početak. Pa sreća odmah prvi put, pa dobro. Evo, zbog čega ste se odlučili baviti pčelarstvom? Još kod djeta malo sam sa ocem stalno bio kod pčela, ali sad zadnje tri godine sam sa bratom krenio malo ozbiljnije i tako zaljubili se u to. Znači, i jedan krenio. Posao koji ipak ima perspektivu. Da, da. Do iduće Dalmatine koristite med i druge pčelinje pripravke, jer to je zdravlje iz košnice. I vidimo se naravno na Dalmatini i do godine. U bazi podataka Europske komisije objavljen je zahtjev za zaštitu naziva krčki pršut. Proizvođač koji je podnio zahtjev, te svi drugi koji ispunjavaju zahtjeve iz specifikacije i imaju potvrdu o sukladnosti proizvoda od kontrolnog tijela, ovom objavom u europskoj bazi počinje teći rok od 90 dana za podnošenje prigovora na razini Europske unije. Naziv krčki pršut oznakom zemljopisnog podrijetla registrira se u dva slučaja. Prvi ako nema prigovora i drugi nakon postizanja dogovora ako se pojavi opravdan prigovor, o čemu će Europska komisija obavijestiti Ministarstvo poljoprivrede. Tada proizvođači koji su koristili nacionalni prijelazni znak počinju koristiti europski, a ako žele i naš nacionalni znak. U bazi Europske komisije je 13 hrvatskih proizvoda. Istarski pršut je prvi proizvod koji je Europska komisija ocijenila pozitivno. Nakon prigovora od strane Slovenije postignut je sporazum između slovenskih i hrvatskih proizvođača istarskog pršuta vezano za zajedničku zaštitu naziva istarski pršut. Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske je u suradnji sa slovenskim Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i hrane početkom rujna ove godine uputilo Europskoj komisiji svu potrebnu dokumentaciju za zajedničku zaštitu. Krčki pršut je drugi hrvatski proizvod za koji je Europska komisija objavila dokumentaciju 19. studenog ove godine. Stoga očekujemo da će ova dva pršuta biti prvi proizvodi za koje će nakon provedene procedure Europska komisija donijeti odluku o registraciji naziva oznake izvornosti za istarski pršut i oznake zemljopisnog podrijetla za krčki pršut. Razgovarat ćemo o prodaji Dalmacija vina. Nakon 10. ročišta ništa novo se nije dogodilo. Više o tomu reći će nam sindikalist Lukica Bucat. Evo. Dobar dan. Ništa novo. Ništa novo. Već Dalmacija vino otišlo u stečaj, već je prošlo 2,5 godine. Održali smo 10 ročišta, smanjivali smo na svakom ročištu cijene i sada je to došlo već na 92 milijuna kuna od početnih 281 i još uvijek nemamo nekoga koji je spreman uplatiti jamčevinu i doći na trgovački sud i eventualno licitirati ukoliko bi bilo više ili da on bude sam i da kupi Dalmacija vino za tih 92 milijuna kuna. Sljedeće ročište kad je? Sljedeće ročište je predviđeno za 15. siječnja 2015. godine i vjerojatno će se smanjiti cijena do 10%. Odlučit će se biti na odboru vjerovnika i preporučiti sucu koji vodi stečajni postupak da prihvati takvo snižavanje cijene. Hoće li to biti maksimalno spuštanje ili? Pa gledajte, stečaj je takav da se spušta cijena sve dok se ne nađe kupac. Žalosno je što je Dalmacija vino s obzirom na svoje nekretnine i s obzirom na površinu zemljišta koja se prodaje u stečajnom postupku, to je više od 100.000 metara kvadratnih, što je došlo do te cijene da je po metar kvadratni otprilike 9 eura. Međutim, uz samo to zemljište
prodaje se i brendovi Dalmacija vina i proizvodnja u Dalmacija vinu, tako da naprosto me čudi da do sada ne postoji zainteresirani kupac za i nekretnine i proizvodnju i brendove Dalmacija vina. Uvijek je dobro ponoviti, iako se zna koliko ste zapravo napravili što se tiče proizvodnje u ove dvije godine. Pa gledajte, nakon tri godine gotovo nikakve proizvodnje, došli smo do toga da smo sve naše proizvode vratili na tržište, došlo je do toga da smo čak i jedan dio proizvoda povećali količinu naših proizvoda, došlo je do toga da smo zadržali vinograde, da su ljudi u Drnišu koji vode vinograde, koji znaju tu branšu, uspjeli ove godine uz ove klimatske uvjete održati ove naše vinograde. Najvažnije je u biti sirovina u Dalmacija vinu i te sirovine svake godine imamo u dovoljnim količinama da proizvodnja, naročito u vinarstvu i vinogradarstvu, takva proizvodnja može zadovoljiti potrebe Dalmacija vina. A tu su i trgovine, prodavaonice? Otvorili smo od kada je počeo stečaj 23-4 trgovine. One donose likvidnost jer imamo dnevne utrške, tako da Dalmacija vino može i trebali bi i kupci prepoznati da Dalmacija vino može poslovati, a zašto nema kupaca, to je jako teško odgovoriti. Pretpostavljam da je jako bitno to što je klima, ulagačka klima u Hrvatskoj takva da investitor, odnosno ulagača, nema, a naročito ne u proizvodne ovaj segment. Ovakvo Dalmacija vino sa ovakvom proizvodnjom itekako vrijedi. Evo, recite nam koliko ono zapravo vrijedi. Nećemo sad govoriti pošto će se prodati, nego koliko ono zapravo vrijedi. Ako je nekome stalo do proizvodnje. Pa gledajte, ja mislim da vrijedi puno više nego što je sadašnja cijena. Ja sam u biti čovjek koji je proveo 30 i nešto godina u Dalmacija vinu i teško mi je govoriti o tome. Ja bih volio da Dalmacija vino opstane, da radi što više, da proizvodi što više, da se mlađi ljudi zapošljavaju, školovaniji ljudi. Vi ste zapravo kao i drugi radnici sentimentalno vezani s razlogom za ovu firmu. Pa svi smo mi sentimentalno vezani i ovi koji sada trenutno rade, tih 240 zaposlenih, a i onih 200 koji su ostali u početkom stečaja bez posla, još uvijek smo mi svi sentimentalno vezani jer smo u biti dio svojih primanja prije 20-30 godina ulagali u proizvodnju, ulagali u te nasade u Drnišu, ulagali u ove proizvodne hale i naprosto ne žao da to sve skupa propadne. Ja vjerujem da to sigurno se neće dogoditi jer će se naći valjda neko ko će prepoznati ovu industriju. Koliko trenutno ima radnika, evo što kažu radnici, nešto o tom dijelu. To je vrlo važno. Gledajte, sada je trenutno 240 zaposlenih radnika plus sezonski radnici u vinogradarstvu koji se prema potrebi u biti zapošljavaju u Drnišu. Svi mi u biti želimo da ovo opstane i problem nam je jedino, naročito onih koji su ostali bez posla, da se što više mogu naplatiti u stečajnom postupku, odnosno da svoja potraživanja prije otvaranja stečaja možemo naplatiti u što većem iznosu. Ovakvo snižavanje cijena dovodi situaciju takvu da će se vrlo malo, kad kažem vrlo malo, ne mislim da je to ništa, moći naplatiti i mi ćemo pokušati kao sindikat napraviti sve, a već i radimo i razgovaramo sa vladom i pokušavamo razgovarati sa vladom Republike Hrvatske da se odrekne svojih potraživanja kako bi se radnici, naročito oni koji su ostali bez posla, naplatili u cijelosti, jer takvih primjera imamo u Hrvatskoj da je država takve stvari napravila. I o kojem iznosu je riječ? Pa gledajte, što se tiče potraživanja? Radnička potraživanja su u kompletu 75 milijuna kuna. Po ovoj cijeni koja je sada, s obzirom da pola vrijednosti po kojoj se proda Dalmacija vino ide u biti razlučnom vjerovniku, odnosno najvećem jedinom vjerovniku koji je u Hrvatskoj, koji je u Dalmacija vino, a to je Republika Hrvatska. Mi očekujemo da će se, s obzirom na tako nisku cijenu i malu količinu svojih potraživanja koje država može naplatiti, da će biti toliko osjetljiva, socijalno osjetljiva, da tim radnicima koji su ostavili gotovo cijeli svoj život u Dalmacija vinu osiguraju te otpremnine koje neće vjerojatno biti u potpunom iznosu, ali makar da dođu do nekih realnih okvira. Hvala vam puno za ovaj put. Hvala i vama.
Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za ovaj put. Dragi maslinari, zaštitite svoje maslinike protiv paunovog oka sa bakrenim preparatima. Za kraj emisije, evo kratkog savjeta o tomu. Do iduće emisije, naravno, lijepo vas pozdravljamo. Na vrhu ove mladice vidimo krajnji stadij razvitka gljivičnog oboljenja zvanog paunovo oko. Suzbijanje paunovog oka vrši se preparatima na bazi bakra. Dovoljno je otići u poljoprivrednu apoteku, potražiti jedan od niza preparata na bazi bakra, te okupati cijelo stablo. Vrlo je bitno posebnu pozornost obratiti na grane koje su bliže tlu, jer upravo njih paunovo oko napada najviše i one ogole i na kraju se osuši.